Ćemo tu. I zaista je lijepo nazočiti početku svakog projekta, osobito početku izgradnje više stambene zgrade, a ovo je jedna od 36 više stambenih zgrada koje su u izgradnji, odnosno koje će se graditi na području Sisačko-Moslavačke županije. Gradonačelnik je ranije spomenuo, na području Gline ministarstvo nadležno za graditeljstvo izgradilo je 4 zgrade, 3 zgrade su u izgradnji. S ovom zgradom Glina će dobiti 8 novih zgrada i 122 stana više nego li je imala prije potresa. Danas možemo napočeti polaganjem kamena temeljca za izgradnju ove više stambene zgrade ovdje u Glini. Kada govorimo o obnovi, a ovo gradilište, i ova zgrada je dio našeg projekta postpotresne obnove na području zahvaćenom petrinskim potresom, onda želim reći da smo do danas završili 950 obnova na području grada Gline i pored toga ili završili ili je u procesu još 108 projekata koji se finansiraju iz Fonda solidarnosti. S današnjim danom na obnovi obiteljskih ili privatne imovine u ovom trenutku je u izvođenju 128. Mi kroz taj nacionalni plan stambene politike podrazumijevamo ubrzanje gradnje novih stanova iz programa POS-a, a da je to moguće, da je moguće ubrzati i podignuti na višu razinu izgradnju zgrada koje financiramo zajedno sa jedinicama lokalne samouprave, pokazuje i ovaj primjer. Kao što sam rekao, zakon koji je omogućio izgradnju ovih višestambenih zgrada donesen je prošle godine u veljači. Od tada je Agencija za pravni promet i posjedovanje nekretninama utvrđena i određena kao investitor svih ovih aktivnosti u ime i za račun Republike. Ovdje su prezidenta, da je prvo na kvalitetu.